Dakle, da se podsjetimo, kaže Pavle u Filipljanima 3. poglavlje 1. stih, meni nije teško ponavljat, a vama je na izgradnju. Pa da onda ponovimo i da se podsjetimo. U Jakovljevoj poslanici 1. poglavlje 21. do 25. stih, a ja vas molim da zabilježite te stihove zbog daljnjeg proučavanja u tišini vaše sobice. Dakle, u Jakovljevoj poslanici 1. poglavlje stihovi 21. do 25. Dobro me slušajte, riječ Božja nam otkriva zakonitost svjesnog rada na vlastitoj duši. Taj rad na vlastitoj duši je naš glavni zemaljski zadatak i njega nitko namjesto nas ne može obaviti. A o njemu, kako kaže u 21. stihu, ovisi spasenje naše duše od preostalih zala i nečistoća, a njih je mnogo. Zbog čega u Filipljanima 2.12 po Duhu Svetome Isus govori kroz Pavla da trebamo raditi na našem spasenju duše da bi se dovršilo, i to u strahu i trepetu, jer o tom našem svjesnom radu na vlastitoj duši ovisi uspjeh našeg zemaljskog života i time stanje duše u vječnosti. Hvala tebi Isuse. I volimo te Isuse. Pa evo da se podsjetimo što to piše u Jakovljevoj poslanici. Kaže nama Isus po Duhu Svetome u pero Jakova za crkvu, kaže, odložite, ja vas molim da se fokusirate na sebe, izađete iz dojma i da shvatite da vam ovo Otac govori za spasenje duše. Najbolje da zatvorite oči i da se fokusirate na svoju nutrinu, da zanemarite moj poznati ljudski glas, jer ovo je riječ Božja. Ja govorim riječ Božju po 1. Petrovoj 4.11, inače ne bi ni govorio. Dakle, Otac nam govori, odložite svu preostalu zloću i nečistoću. Kako? I u svoj krotkosti, to znači poniznost, primite, ja bih rekao primijenite, usađenu, to znači poznatu riječ Božju, koja ima moć spasit vaše duše. Naša duša je naše stvarno ja, unutarnji čovjek, naša volja i naše razumijevanje, ono što mi zamjećujemo u sebi kao aktivnost života, i to je što prenosimo u zagrobni ili onostrani život da bi nastavilo živjeti u vječnosti. Pa kaže, ovo je jako važno, ja vas molim da zabilježite, da bi doma ovo proučili, da vam Duh Sveti to oživi u srcu, jer je jako važno. Pa kaže, budite vršitelji iste te riječi, a ne samo ljeni slušatelji. E sad, razlučuje ljude kao ovce od koza, kao vjernike od nevjernika. On razlučuje stalno. Razdjeljna crta je čvrsta. Budite vršitelji riječi, a ne samo slušatelji. Jer onaj koji samo sluša, što? Pa tu istu riječ, a ne vrši je, nalik je čovjeku, i evo slika da razumijemo što se događa u duhu, nalik je čovjeku koji gleda svoje prirodno lice u ogledalo, promotri se, znate tu sliku, pogleda se i ode, i s mjesta zaboravi kakva je vrsta čovjeka, ili što je vidio, ili neki prijevodi kažu koliko je loš čovjek. Jer to riječ Božja razotkriva
jer nam otkriva zloće i nečistoće. Hvala tebi Isuse. To bi bilo 22. do 24. stih. Ukazuje nakon 21. dvije kategorije ljudi. Vi morate sebe otkriti da ne živite u obmani. I onda tri stiha govore 22. do 24. o ljenim slušateljima. Time slušaju, a ne čine ili ne vrše. Oni su obmanute ili, kako kaže, zavaravaju sami sebe. Zavaravaju sami sebe. Zavaravaju sami sebe. Ali onaj 25. stih, i tu je uputa koju moramo razumjeti da bi je primijenili za spas naše duše. A s obzirom da je to najvažniji zemaljski zadatak, mi moramo raditi na duši sa strahom i trepetom u svojoj ozbiljnosti, po Filipljanima 2.12. Ali onaj, dakle to bi bilo nasuprotno, koji pomno, to znači pažljivo, proučava, ja sam nekoliko dodatnih prijevoda ovdje stavio da si pomogne, da me bolje razumijete. Ali onaj koji proučava pomno, pažljivo, Božji savršeni zakon slobode, ili neki prijevodi koji donosi slobodu. Pazi, ne kao zaboravan slušatelj. Koji zaboravan? Čuje, promotri se, ode i ništa ne napravi. Ne kao zaboravan slušatelj, nego kao marljivi vršitelj. Da ostane ili da bude posvećen tome, kao vršitelj te riječi ili božanskog zakona, on će biti blagoslovljen u svemu što poduzme. A što je poduzeo? Pa jasno kaže u kontekstu rad na spasenju svoje duše od preostalih zloća i nečistoća koje su mu otkrivene baš kroz riječ Božju, koju bi trebao primiti u svoj krotkosti, spoznajući sebe, svoju mnogu zloću i nečistoću, da bi se od toga, hvala ti Isuse, oslobodio na spomenuti način. E sad, očito je po stanju ljudi oko nas, a crkve nisu izuzete, a ni ekipice, to su vjernici na svjetlu čiste istine. Očito je, ako samo pogledamo oko sebe, da ljudi ili ne znaju za ove zakone, ili ih ne razumiju, ili za njih ne mare. Jer stanje ljudi općenito je sve gore, a vjernici jedva da mogu pokazati neki duhovni uspjeh. To je sve ispraznost, pobožnost gdje nema snage. Po drugom Timoteju 3.5, očiti znak posljednjih vremena, jedna mlačnost, jedan prosjek. Dakle, očito je da ljudi ili ne znaju za ovo, ili ne razumiju ispravno, ili uopće ne mare, jer nema po Kolosanima 2.19 rasta Božjeg ili neprestanog rasta, koji je po plodovima života očit, ne samo samoj osobi, nego i svima oko njega. Hvala tebi Isuse. Gledajući u to, naš Otac, budući da mari za nas, nas kroz objave čiste istine opominje na ono što je najvažnije. Evo, mi smo sad baš govorili u Zagrebu i na duhovnim razgovorima dotakli tu temu, kome se ne daju slušati opomene Oca, jer ja njih proglašavam. Pa ljudima koji se nisu voljni promijeniti, kad dođe svjetlo, oni ne izlaze na svjetlo da bi se vidjelo da su im djela učinjena u Bogu ili da žive istinu, nego bi se vratili nazad u tamo, jer su im djela zla, po Ivanu 3 stihovi 19 do 21. To su oni o posljednjim danima, kad govori druga Timoteju u 4. poglavlje, stihovi 1 do 4, točnije 3 i 4,
koji si biraju učitelje po svojim požudama, ne prihvaćaju zdrav nauk, traže one koji im škakljaju uši. Ali Otac nas opominje, jer očito je, dakle ja govorim vama, svima nama, nama govori, mi koji smo na svjetlu čiste istine, očito nama govori, nismo se mi slučajno našli na ovom svjetlu. Dakle, gledajući u tu tešku situaciju koje su više manje svi ljudi svjesni, iako je svi ne razumiju u posljednjim danima, očito je, dakle, da ljudi ne razumiju ili nisu čuli ili ne mare za ono najvažnije i kako se to sprovodi. I zato Otac naš nebeski, evo ove posljednje dane, spušta svoju riječ čiste istine. Ovaj veliki dar milosti, najveći blagoslov za ljude posljednjih vremena, da ih opomene, da ih poduči, da im pokaže stazu koja vodi u život. Pazite se da niste među onima koji ne žele čuti ove opomene. Hvala tebi Isuse. I baš ovo upravo spomenuto je razlog za ovu novu seriju seminara Rad na vlastitoj duši, gdje je ovaj skopski seminar treći u nizu i čini nerazdvojivu cjelinu sa prethodna dva, onim u Zadru i u Beogradu, kako je već juče bilo rečeno. Pa onda iz objave 7.3.07, koja se isto tako nalazi u knjižici Evanđelje ljubavi 4, ali u novoj knjižici kao i u pripremi Rad na vlastitoj duši, što je knjižica broj 82, u prvom poglavlju. Hvala tebi Isuse, samo ispitivanje. Hvala tebi Isuse, dolazi prvo. Otac nam govori, slušaj, ovo, a govori, sad ću vam reći o čemu govori, ali da vidite zašto on podiže glas. Ovo, međutim, nedostaje u svima vama. Pa mislim, govori nama koji smo na svjetlu, a misli i na sve druge. Ovo, međutim, nedostaje u svima vama. Kojo? Pa ovo iz Jakovljeve 1, stihovi 21 do 25, jer o tome je objava. Ali ja hoću da razumijete zašto opominjući glas. Jer mi smo u opasnosti da propadnemo ako zavaravamo sebe kao lijeni slušatelje, koji samo promotre svoje lice u ogledalu i onda odu i zaborave kako su loš čovjek, jer to je što riječ Božja razotkriva. I tko ne želi na to svjetlo, samo pokazuje dubinu svoga zla. Jer koji su dobrog srca, oni žele na svjetlo da se iščiste još više, da oplemene svoju dušu, da se vrate k Otcu i prepoznaju ove riječi, njegov glas mameći glas pastira i veliku očevu ljubav. Dakle, ovo međutim nedostaje u svima vama i prema tome ćete vi, Otac govori, opetovano, to znači opet iznova, morat slušat opominjanja da se zagledate unutar vas samih, jer to je o čemu govori Jakovljeva 1, stihovi 21 do 25, a pogotovo 25. stih, koji govori o ispravnom stavu, jer kaže, ali onaj nasuprotno ljenom vršitelju koji sebe, pazi varaždinski prevod, koji sebe ogleda o savršeni zakon slobode. Dakle, kao ogledalo gleda sebe u objave o božanskoj ljubavi, da bi pronašao u sebi mnoge zloće i nečistoće koje on mora otkloniti i nje. Namjesto njega nitko drugi to ne može. Pa onda s time na pameti, a ponavljajući ono što smo otkrili već na seminaru u Zadru, a primijenili na seminaru u Beogradu, čega je ovaj seminar nastavak, hvala tebi Isuse, ja čitam odlomke iz objave 7307. Često samo ispitivanje je nužno. Dakle, ako mi ne razumijemo princip ili zakonitost samo ispitivanja, mi ne možemo otkriti u sebi mnoge zloće i nečistoće. Važi za vjernike, ovo Jakovljeva je za vjernike,
I onda te zloće i nečistoće ostaju u nama nezamijećene i razlog su naše muke, patnje, tegobe, sporog napretka, jada duše, nezadovoljstva, jer nas one odvajaju od Božjeg života. Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse, pa kaže ovako. Dakle, ponavljam jer vidim da ovdje ima zabune, da mi ovo spoznajemo ispravno i primjenjujemo što nam je objavljeno u Svetom pismu u svezi najvažnijega, to je spasenje duše, čemu prethodi svjesni rad na duši, čemu prethodi spoznaja zloća i nečistoća, čemu prethodi svjesno ogledanje sebe o božanski zakon ljubavi, da mi ovo ispravno shvaćamo i pravilno primjenjujemo, ne bi li naš otac bio jednostavno glup da on nama to govori. No primite k znanju, mi smo u potrebi za ovim, jer jedva da itko ovo razumije i pravilno primjenjuje. Većina su lijeni slušatelji koji zavaravaju sami sebe. Čuju, promotre se na ovom svjetlu i onda izađu i zaborave kakav su čovjek i ne primijene što su čuli. I ja danas u razgovoru s Igorom, zato me ovo i potaklo, došli smo do ove teme, jer sinoć je bila moćna, silna propovjed. Snaga velika je bila prisutna, ljudi su bili pod dubokim dojmom. Evo, jedna od naših duše rekla da je ovo zadnjih 7 godina najbolja, najjača propovjed koju je čula, a vjerujem da nije jedina. Meni u duši dolazilo da je ono jedno od najvažnijih predavanja sve skupa koje sam ja održao u misi. I evo, ljudi klimaju, to je doista tako. Ali primite k znanju, ako vi to samo sinoć čujete i niste zastali da se promotrite na način kako nas Otac naučava kroz objave o samoispitivanju, o istinskom pokajanju koje prethodi promjeni, vi ćete izaći odavde ili nakon seminara isti čovjek, zavaravajući sami sebe, ne primjenjujući riječ, ne primajući u svoj krotkosti u srce, i u vama će ostati sve zloće i nečistoće. Otac, zagledajte se unutar sebe i prepoznajte svoje slabosti. Ponavljam, mi smo se ovog dotakli, u detalje objasnili, pripremajući naravno ovo što slijedi na seminaru u Zadru, i kasnije smo to primjenjivali u odnosu na knjižicu Evanđelje ljubavi 3, dodatne objave ljubavi o kojoj pismo govori, na seminar u Beogradu, i ovdje nastavljamo, ali podsjećamo se, jer neki od vas, vjerujem, nisu poslušali te seminare, tako da se mogu uključiti. Zagledajte se unutar sebe i prepoznajte svoje slabosti. Ja vas molim da pored Jakovljeve prvo poglavlje, stihovi 21 do 25, zapišete Filipljane 2:12 i da razmišljate da ovo što je rad na duši trebate raditi u strahu i trepetu, sa pogledom na život u vječnosti kojeg si pripremate ovdje na zemlji, ispravnim ili neispravnim životom. Pazi, Otac, često samoispitivanje za vas vrlo nužno. Pa ako netko kaže ili misli da često samoispitivanje za nas nije vrlo nužno, onda on nije na svjetlu čiste istine podučen. Hvala tebi Isuse. Isto tako ni vas ne može ispravno podučiti. A za nas je jako važno da budemo ispravno podučeni u svezi najvažnijega, da možemo to pravilno primijeniti za spas naše duše, jer to je toliko važno koliko spas naše duše. Pa vas molim da vam ne izmakne dok čitate Jakovljevu prvo poglavlje, stihovi 21 do 25, da govori o spasu naše duše. Često samoispitivanje je za vas vrlo nužno, jer vi ljudi, što ja volim kad on kaže vi ljudi, ja znam točno tko govori, kome govori i zašto govori. Je li ima ovdje netko tko nije vi ljudi?
Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse. Ne svi smo mi ovdje, vi ljudi nama govori, a time očito da ovo moramo čuti. Samo ja vas molim da ne budete duhovne guske, kako smo jučer objasnili, i da ova voda istine ne sklizne niz vaše perje, koje je premazano samoljubljem i ohološću, o čemu također na ovom seminaru, kad budemo otkrivali razloge, dublje razloge, zašto se ljudi ne sagledavaju da bi se spoznali i zašto ne vole čut upute o tome. Ne brinite, ja ću se vratiti tome jer je važno. Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse. Dakle, često samo ispitivanje za vas vrlo nužno, jer vi ljudi niste svjesni činjenice, ne pretpostavke, teorije, mogućnosti, ne činjenice, kako ste i dalje vrlo, ne samo neprikladno, nego vrlo. Znaš ti koja je razlika između neprikladno i vrlo neprikladno? Hvala tebi Isuse, velika razlika. Jer vi i dalje niste svjesni činjenice kako ste i dalje vrlo neprikladno ili nedovoljno oblikovani, misli se u Božju sliku, u istinsko dijete Božje, u čistu ljubav. Pošto, zašto nismo svjesni, gdje je problem? Pošto se ne zagledate kritički u stanje vaše duše, ne u ono što činite u svijetu, to smo od djetinjstva naučili činiti da bi ostavili dojam. Jako malo toga je doista dobro. Prema već objašnjenom na seminaru u Rijeci, jaganjac čisti bez mane, gdje smo se tom problemu dijela koja su na van, na izgled dobra, a unutra, hvala tebi Isuse, sadržavaju krivu ljubav, krive motive ili su promiješani ti motive, mi, pa onda to u stvari i nije toliko dobro, a ljudima to izmiče jer su naučili od malih nogu skrivat sebe, svoje osjećaj, misli, pretvara se pred drugima da su bolji nego jesu. To je velika opasnost jer je to postala naša priroda. E, zbog toga, pazi, ovo je jako važno, pazi, pošto se ne, dakle, nismo svjesni da smo i dalje vrlo neprikatno oblikovani u Božju sliku, pošto ste se ne zagledate kritički u stanje vaše duše, već ste zadovoljni sve dok je samo vaš vanjski izgled po vašem mišljenju prihvatljiv. To znači kako izgledam, ali ne misli se samo na frizuru, nego i na život u svijetu, kao prihvatljiv drugim ljudima. To bi bile oprane zdjele i čaše izvana, iznutra prljavi i okrećeni grobovi, iznutra puni kostiju i truleži. To bi bili licemjerna dobra djela koja nas neće dovesti u kraljevstvo Božje. Po Mateju 5.20, jer se zato traži veća pravednost ili pravedna djela od onih od farizeja. I hvala tebi Isuse, pismo znanaca. Pa obratimo pažnju, ako se ovo tebe ne tiče, pa onda moli za one za koje se tiče. Onda ti nisi vi ljudi. Dobro, evo, ti samo nastavi laganica. Hvala tebi Isuse i bit će dobro. Ja vas molim da vi obratite pomno pažnju na ovo što Otac govori. Vi pustite mene. On se samo koristi čovječim glasom da vas ne prisili. Ovo shvatite ozbiljno, osobno. Hvala tebi Isuse, kao opomenu od ozgo. Dobro, pazi. Ipak potonje, to je kasnije spomenuto, to bi bilo ovo vanjsko, ne doprinosi povećavanju zrelosti. Evo ga, znači sve ovo kad je pravilno primijenjeno vodi do povećanja zrelosti ili rasta Božjega. To znači da smo sve više Bogu nalik. Nema tu jednakosti cijeli život ili nazadova. Nema tu srednje žalosti. Nema tu prosjeka. Nema tu nikakvog uspjeha. To mora biti rast. Pa neka je mali rast, pa mali, ali rast mora biti vidljivo. E to je zašto on kaže da trebamo uzrast u spasenju, gdje istu misao prenosi u 1. Petrovu 2. poglavlje stihovi 1 i 2, gdje također kaže odložite svu preostalu zloću, svu prevaru, zavist, volimo te Isuse, svo licemjerje i ogovaranje,
i kao novo rođena beba žudite neiskvareno mlijeko riječi Božje, da, to je poduka da uzrastete u spasenju. Dakle, mora biti rast. On non stop govori o rastu, i ako ne rasteš, to znači da ne otklanjaš prisutne zloće i nečistoće kojih si pun, pogotovo kao beba u Kristu, što je jasno iz Pavlove poruke Korintu, pogotovo u 1. Korinčanima 3, stihovi 1-3, ali recimo i dalje, hvala tebe Isuse, to znači da se ne vidiš na pravom svjetlo i da ostaješ pun zloća i nečistoća, i to je razlog zašto božanski duh ne može utjecati u nas u većoj sile, snazi, milosti, i mi, hvala tebi Isuse, biti više blagoslovljeni da bi te blagoslove izlili na druge, što i valja ako smo valjano Kristovo tijelo. I po Efežanima 2.22 njegovo prebivalište po duhu. Ipak potonje, dakle vanjsko ovo naučeno moralno smješkić na licu, znate, odjeća sve štima. Ovo vanjsko ne doprinosi povećavanju zrelosti vaše duše, zašto je potreban poseban napor na vašoj strani. Ne ide na mlačnost. Poseban napor, dakle da ti je stalo. Poseban napor na vašoj strani, ako će donijeti rezultate. Slušaj, evo ga. I za vas je nužno, Otac govori, znati kakvi trebate bit i kakvi u stvari jeste. Pa to sad ukazujemo, evo ovdje u prvoj podtemi, krenuli smo u Beogradu naravno sa drugim kršćanskim ili božanskim karakteristikama, ovdje smo izdvojili milosrđe i to Božje. Dakle, nama prvo mora biti objavljeno božansko milosrđe kojega ne poznajemo u sebi jer nismo božanski, da bi spoznali kakvi moramo biti, i onda u ogledalu toga kakvi jesmo da to promijenimo. I nema drugog načina da se taj proces u nama ostvari osim kroz spoznaju o tome što ljubav jest i na to svjetlu spoznaje o tome kakvi smo. I to je svjesni rad na duši, čišćenje duše od sve neljubave. Jer mi sve ovo što je u nama prenosimo, u sve što govorimo i činimo, iako se to često na van ne vidi, i zato često mi nismo blagoslovljeni unatoč tome što na van naša dobra djela, što naša djela izgledaju dobra. Pa vas molim da obratite pažnju, i hvala tebi Isuse. I za vas je nužno znat kakvi trebate bit i kakvi u stvari jeste. Hvala tebi Isuse. I iz tog razloga, iz kojeg razloga, da znamo kakvi trebamo biti, jer ovo ljudi ne znaju. Oni misle kad se pogledaju ogledalo da je to to. Ali kad bi oni pored tog svog hvala tebi se ogledala, kad se gledaju svaki dan, imali Isusovu kvalitetu ljubavi, i kad bi razumjeli da to treba uspoređivati, e onda ne bi mislili da je to to. Ne bi bilo razloga da budemo samo dopadni. Vidjeli bi koliko smo daleko cilja i što to znači za nas kvalitete života što se tiče. Već sad nismo dobro zbog toga, jer to u nama što ne spoznajemo da bi otklonili je razlog zašto nismo dobro, jer smo odvojeni od Božjeg života i nema snage, nema svjetla, nema radosti, nema mira, nema zdravlja, nema volimo te Isuse blagoslova, jer nam je srce zatvoreno. A onda još više u onostranom, kad uđemo u stvarnost. Iz tog razloga, dakle iz svega rečenog do sad, ja mislim da on nama baš prilično jednostavno objasni, je li tako? Jel vam izgleda kao da on nama jednostavno? Samo se trebaš fokusirati, ali ako te nije briga, prijatelju moj, nećeš ti ništa od ovog čuti. Znate, ove duhovne guske, onda voda teče, a njoj se ne smoči ništa jer joj je premazana mašću. Hvala tebi Isuse na njezina, ono njezino perje. Slušaj ovo. Iz tog razloga vi trebate na sebe češće obraćati pažnju. Vi trebate prakticirati samokritiku. O tome je ova serija seminar. Ponavljam, o tome ovisi spas vaše duše od zloće i nečistoće. Ako te zloće ostanu vama, vi idete u tamu, kao i ja i kao i svi drugi, ako ih ne očiste. To je toliko ozbiljno. I zato kaže u Filipljanima 2.12 sa strahom i trepetom. Sa strahom i trepetom. Iz tog razloga vi trebate na sebe češće obraćati pažnju, vi trebate prakticirati samokritiku i uvijek jedino koristiti moje zapovjedi ljubavi za Boga i vašeg bližnjega kao vodilicu ili kompas ili smjernicu.
Što to znači? Pa evo danas ćemo ponovo objasniti kako se ogledamo o božanski savršeni zakon ljubavi koji donosi slobodu, koji nam objavlja što ljubav jest. Pa vidiš što ljubav jest i vidiš kakav si u odnosu na to. Vrlo jednostavno, je li tako? Hvala tebi Isuse. Pazi sad dalje. I uskoro ćete postati svjesni. Dakle, ako se stavimo nasuprot, uskoro ćete postati svjesni slabosti i nesavršenosti koje će onda izbit na površinu sa kristalnom jasnoćom. Gdje su te slabosti i nesavršenosti? Pa u nama. Primite k znanju, mi ih nismo svjesni sami po sebi, jer ne znamo bolje, a puni smo sebe, time samo dopadne zbog oholosti i naučili smo se pretvarati. I to je čovjek. A čovjek vam nije anđel, znate. To vam je u principu jedno iskvareno biće, spremno na svakojaka zla, što izbije van, recimo kad su ratovi, pa ljudi dobiju neku slobodu kretanja koju inače nemaju zbog strahova, razumijete? Pazi. E onda, ako se stavimo nasuprot, a to ovdje učimo, zašto? Pa sam mislio da to ostane svo zlo u meni. Ja mislim da sam super. Odo ja u propast. E onda ćete uskoro postati svjesni slabosti i nesavršenosti koje će onda izbit na površinu sa kristalnom jasnoćom ako imate ozbiljnu volju promijeniti vašu prirodu. Protestantske crkve naravno ovdje imaju lažni nauk o novorođenju, time misle da su prilikom novog rođenja oni odmah savršen čovjek. Preskočili su onaj dio, tek su se rodili, još krvave pupčana vrpca, oni su već odrasli savršeni čovjek, ali to je samo hvala tebi Isu, krivo shvaćanje. Oni se jesu, ako su primili Krista, rodili, ali još su, znate, mala beba, ne zna misliti dobro, ne zna ni gdje je cica. Hvala tebi Isuse, evo sad je bila jedna naša rodila, pa smo gledali tu bebu, ne zna ni kakat, ne zna pravilno, pa onda se sva napne, pa tek kad kihne može normalno, kad, znači ona ništa ne zna, sve treba biti naučena, e tako je beba u Kristu. A oni misle da su već savršeni po novom rođenju, da su već postali ona Božja djeca i nemaju što raditi na svoj duši, nego se samo osvijestiti po pitanju kakvi su. Oni su, znate, jako obmanuti. Ako ste vi takvi, onda ste vi jako obmanuti. To vam nije zdravo stanje. Ste razumjeli? Oni nemaju rad na vlastitoj duši i onda idu oni, hvala tebi Isuse, sa smješkom u propast. Čini im se da je dobar put, a vodi u propast po mudrim izrekama 16.25. Pa primite tog znanja, ako još niste uhvatili, da to nije to. Ovo pobija ono. Ono nije istinito. Ono vas paralizira u radu na duši. Mislite da ste super, vama to paše, tako i vi mislite. Zato ljudima nije drago čuda su pala bića puna zla i nečistoće kao kršćani, i da tek imaju priliku se promijeniti. Zato vam kršćani imaju toliko puno zla, vi se čudite, odakle je to? Pa zato što su puni zla, pala bića, ali imaju priliku to promijeniti ako rade na duši, pravilno podučene. Po Jakovljevoj prvo poglavlje stihovi 21-25 i prvoj Petrovoj drugo poglavlje stihovi 1-2. Dobro. Dobro, i onda će te nesavršenosti i slabosti izbit na površinu sa kristalnom jasnoćom ako imate ozbiljnu volju promijeniti vašu prirodu, ne vašu jaknu, ne malo se obrisa površinski, priroda, nutrina, naše biće. Isto tako trebate znati da to mora biti ozbiljna volja vašeg srca, ne samo odluka izvanjski proglašena usmeno, ali koja ne djeluje na srce. To znači da govorimo, u stvari ne mislimo, pa ne ulažemo pravi napor. Jer ako ste ozbiljni u tome da vaša duša treba ostvariti zrelost ili savršenstvo na što smo pozvani, e onda ćete sebi iskreno i pošteno priznat svoje slabosti i nesavršenstva, to je početak, i pokušat ćete ih suzbit, ja dodajem, ili nadvladat, kako bi ostvarili promjenu i sebi samima dokazali ozbiljnu volju. Slušaj sad ovo. Sve sam ovo rekao da bi vas upozorio da ne budete lijeni slušatelji koji zavaravaju sebe. Pazi sad što kaže. Jer jedino ozbiljna volja osigurava uspjeh.
dok površinsko ispitivanje, površinsko ispitivanje neće biti cijenjeno na taj način, niti ono može za dušu predstavljati ikakvo dostignuće. I onda čovjek površno gleda na sebe, ko svi sad kad slušate ono što slijedi. Ali ako vi ozbiljno doma u samoći to ne promatrate u molitvenom duhu, u krotkosti srca, da vam on po duhu svetome to osvijetli i da na to svjetlo sagledate što i hoćete kristalno jasno mnoge zloće i nečistoće, vama od ovog nikakve koriste i ostaćete na istom stupnju zrelosti. To znači da unutra zmija ostaje negdje skrivena, vi je niste vidjeli. Jer vidite gdje je problem? Lijeni slušatelji, površinsko ispitivanje. Dakle, Jakovljeva 1.25 kaže pomno proučavati Božji savršeni zakon koji donosi slobodu, i to kao marljivi vršitelj, da u njemu ostanete, da mu budete posvećeni kao vršitelji, onda ste blagoslovljeni u onome što poduzimate, a to je ovdje rad na vlastitoj duši. Evo Isuse, ja te molim za podršku i za blagoslov. Neka Duh Sveti Boži siđe moćno, neka se razlije Isus kao moćna silna rijeka i preplavi Isuse ovdje sve prisutne, sve duše. Hvala tebi Isuse po Ivanu 7.38, da doista svi oni koji su žedni, koji iskreno žude istinu i prosvjetljenje, budu utaženi Isuse milošću tvojom zabadava. Po Otkrovenju 21.6 i 22.17, Isuse, ja te molim da ti spustiš anđele nebeske, služničke duhove, koje evo ti šalješ po Hebrejima 1.14, da poslužuju nas koji smo baštinili spasenje, da nam budu od pomoći ovako važnoj temi, Isuse, da razumijemo bolje i da onda to što smo razumjeli možemo primijeniti, na taj način biti blagoslovljeni u našem životu. U ime Isusovo ja svezujem svakog zlog i nečistog duha, sve sile tame, sve one upravljače mraka na ovom svijetu po Efežanima 6.12, koji vežu, tlače, sputavaju bilo koga u bilo kojem pogledu, na bilo koji način, ja im slama moć, izgonim ih odavde i zabranjujem da se vrate i očituju na bilo koji način tijekom cijele večeri, da ova riječ života, o Isuse, sjeme božanske riječi bude posađena na plodno tlo naših duša u razumijevanju po Mateju 13.23, i da ti se ne vrati besplodna, što i neće, u ime Isusa Krista, po Izaji 55.11, tebi na slavu. Amen. Dakle, stjecanje vrlina ili božanski karakteristika je naš zemaljski zadatak, i to je rad na vlastitoj duši. Time se mi oblikujemo nazad u savršenstvo, jednaki Bogu i Ocu, i postajemo istinska djeca, postajemo slika Božja. To je rad na vlastitoj duši. A da bi mi taj rad mogli uspješno obavljati, mi moramo spoznat kakvi trebamo biti i kakvi jesmo. Jer kad spoznamo istinsku ljubav, onda u tom ogledalu možemo spoznat sebe koliko smo daleko te ljubavi. I on nam evo objavljuje u Svetom pismu, a evo dodatno i kroz objave čiste istine, što je velika milost, jer nam sam objašnjava ono što je bilo rečeno, podučava nas osobno, podsjećajući nas na rečeno, po Ivanu 14.26, uvodeći nas u svu istinu, po Ivanu 16.13, i to otvoreno, ne više u slikama, po Ivanu 16.25. Dakle, on nam objavljuje i onda još sam i objašnjava da bolje razumijemo kakvi trebamo bit i time kakvi jesmo, da bi to promijenili, i to je naš zemaljski hod prema očevoj kući. Dakle, božanska karakteristika ili vrlina koju smo jučer istaknuli kao nastavak onoga što smo govorili u Beogradu, gdje ovaj princip rada, svjesnog rada na duši primjenjujemo kroz knjižicu Evanđelje ljubavi 3, gdje su najzahtjevniji kršćanski zahvate. Hvala tebi Isuse. Ta vrlina ili karakteristika je milosrđe.
Mi smo pozvani da budemo milosrdni u Luki 6.36, ali mi moramo razumjeti što to konkretno znači, kakvo je to milosrđe, o čemu se radi. Jer ako to ne spoznamo, ne znamo što trebamo postati. I ako to ne spoznamo, ne znamo kakvi smo time, koliko smo daleko od toga. Dakle, pozvani smo u Luki 6.36 da budemo milosrdni kao što i naš Otac nebeski milosrdan. A 35. stih kaže ranije, jer On čini dobro i nezahvalnima i onima koji su zli. Pa smo juče objašnjavali tu božansku karakteristiku milosrđe. I također smo rekli da o tom milosrđu ovisi, ili o našem životu u ljubavi, u milosrđu, da li ćemo i mi kad smo griješni, nevaljali, zli, nezahvalni, a takvi smo stalno, moć primiti od njega milosrđe. Po Mateju 5.7 gdje čitamo, blaženi su milosrdni jer oni će zadobiti milosrđe. O Isuse, tebi na slavu. Pa da se podsjetimo, dakle ponavljam da shvatite misao, jer ovo vam inače nema tko objasniti. Dakle, On, Otac ljubav, nam kroz svoju riječ, što je istina o ljubavi ili svjetlo o ljubavi, objavljuje ljubav, jer mi je ne poznajemo u sebi nakon pada, jer smo je odbili pa smo ne ljubav. Objavljuje nam ljubav ili o ljubavi, koja je naš cilj, koju mi moramo usvojiti, u koju se moramo pretvoriti. Stoga prvo ide objava o ljubavi, jer mi je ne poznajemo. Kad spoznamo tu ljubav, e onda znamo kakvi trebamo biti. I čim znamo kakvi trebamo biti, imamo mjerilo kakvi smo. I onda moramo sebe spoznati, ogledat se o božanski zakon ljubavi. I kad spoznamo u sebi sve protivno što nas udaljava, što se ne slaže s time, moramo to i priznat i onda aktivno raditi, već na objašnjeni način, na seminaru u Zadru, rad na vlastitoj duši, aktivno raditi da to i otklonimo ili nadvladamo. I to je kako mi radimo na spasenju naše duše od preostalih zloća i nečistoća. Pa se podsjećamo iz jučerašnje objave 5.9.4.3, dakle knjiž knjižica broj 21, ovo je novo izdanje, uskoro izlazi, Evanđelje ljubavi 3. Hvala tebi Isuse, ovo je nova objava, nije u staroj knjižici. Ja vas podsjećam samo na ovaj dio gdje on govori o tom Božjem milosrđu. I mi imamo vječni dokaz ili pokazatelj tog milosrđa na križu. I zato mi moramo kontemplirati žrtvu na križu. Moramo gledat, promatrat duhovnim očima, da ta ljubav uđe u nas, da nas prožme, da nas kasnije vodi u životu, po drugim Korinčanima 5.14. Jer ljubav nas Kristova ili Božja prožima kad promatram ovo, jedan umrije za sve. Stoga slobodno stavite križ na zid, volimo te Isuse, sa Isusom. Ali ne u onom tradicionalnom, religijskom, mrtvom smislu, nego da bi promotrile, pomaže da ga imaš pred sobom. Ovo religiozno, isprazno, hvala, možeš slobodno staviti u stranu. Od toga nikakve koristi nije bilo, nema i neće biti. Jeste razumjeli ovo? Dakle, što bi, slušaj sad ovo, dakle, mi moramo shvatiti kakvi moramo biti. Ovdje milosrđa što se tiče, to nije jedina božanska vrlina. Mi smo u Beogradu govorili o blagosti, popustljivosti, dugotrpljivosti, miroljubivosti, jel tako? Hvala tebi Isuse. O neosuđivanju smo govorili, to je sve u knjižici Evanđelje ljubavi 3. Što bi bila, hvatamo zalet od juče pa nastavljamo. Što bi bila vaša sudbina da se ja nisam vama sažalio? I da sam nisam vašu veliku krivnju iskupio ili nadoknadio? Pa vječna propast. Sažalio se, a bili smo krivi. I vašu veliku krivnju skupio ili nadoknadio mojom ljubavlju. Pazi, vaša je sudbina bila zaista opravdana. Dakle, mi smo bili odvojeni od njega, promijenjene prirode u mraku i slabosti u bole, jer smo odbili njegovu ljubav, nismo ga priznali, pali. Dakle, takva sudbina je bila naša zasluga i time pravednost, hvala tebi Isuse, u tom slučaju biva ispunjena. I pravednosti što se tiče, tako bi ostalo zauvijek. E sad mi moramo naučiti što je on napravio prema nama, da bi mi to usvojili tako da činimo prema drugima, koji su zli griješnici kakvi smo i mi u odnosu na njega. I onda kroz to djelovanje, baš u takvom milosrđu, da postanemo poput njega i da mu se vratimo nazad. I to je kršćanstvo.
Jel me pratite? Vaša je sudbina bila zaista opravdana jer ste nju vi sami izabrali u slobodnoj volji. Ipak, slušaj sad ovo, ja zapamtite, no sažalio sam se, ja vidim i vidio sam samo vašu slabost. Ovo baš jako važno, vidiš ga kako griješi i onda makneš u stranu njegov grijeh, krivnju, zasluženu muku i vidiš iza toga dušu koja pati baš zbog toga što je u zlu jer je sladana od đavla i nije joj dobro. Makneš, što je jako teško, makneš, jer obično te prirodni ljudi ne mogu, oni se vežu na to, ti si meni, vidi ga, zaslužio, znate. Makneš i onda vidiš dušu i sažališ se. I onda to sažaljenje, samilost, suosjećanje, na koje smo pozvani također u Efežanima 4.32, da tako budemo nasljedovatelji Boži kao ljubljena djeca Krista Isusa, da slijedimo po Efežanima 5.1-2 i po Kološanima 3.12, da obučemo to milosrdno srce. Obucite se kao izabranici Boži, sveti, ljubljeni, u milosrdno srce. Obucite se, to nam nije prirodno. Znači, moraš maknut prirodno što je učinio, kakav je, i vidi što mu je zbog toga, kako mu nije dobro, i onda sažalice, suosjećanje, i onda otrpiti jer ti čini eventualno loše. To je ona nepravda koju trpiš, i to smo objašnjavali na seminaru u Beogradu kroz objavu 1003, 1 Petrovo 2 pogled stihovi 19-21, gdje kaže, ako trpiš, hvala tebi se zasluženo, kakve ti plaće, kakvog ti dobra, ali ako nepravedno trpiš, to je milost, jer Krist je trpio nepravedno i pokazao nam je svojim primjerom kojim stopama moramo ići. E to je najveća milost, on je uzeo na sebe, on koji grijeha nije počinio, čija usta nisu laž izgovorila, on nije na uvredom vraća, hvala tebi Isuse, nego je uzeo na sebe naše bolesti i naše grijehe i svojim ranama nas iscijelio. E to je kršćanstvo, to je križ. Ali dok mi ne spoznamo tu ljubav, možeš ti prijatelju pjeva pjesmice, cijele pjesmarice, ode ti nazad u tamu jer se pun zloće. To je priroda palog bića, kršćanina, koji se ima priliku promijeniti, ali ne podučen, ne znajući ovo, obmanut lažnim doktrinama zbog krivih učitelja, Matej 15.14 ide ponovo u tamu, jer ostaje opak iznutra, bez ljubave. A tko ne ljubi, ostaje u smrti. Po 1. Ivanovoj 3.14 i nema u sebi vječnog života. Po 1. Ivanovoj 3.15 ja vidim i vidio sam samo vašu slabost, vašu duhovnu depresiju ili nisko stanje i vaše okove. Jer čovjek koji čini zlo i ne uspijeva se od toga odvojiti i čini dalje zlo, njega je Satana vezao. On je u vlasti đavla, njemu nije dobro. I vaše okove, koje vam je moj protivnik položio. Ja sam vidio vašu nemoć, da se nikad više nećete osloboditi iz ovih okova. Zamisli to što on vidio. I onda Rimljanima, 5. pogled stihovi 6-8, onda je umro za nas, dok smo još bili griješnici, i tako je pokazao svoju ljubav, koju mi isto tako trebamo prisvojiti, isto prema griješnicima. Ako mi mislimo, ti misliš, oni misle, prisvoji tu ljubav negdje drugdje osim preko griješnika, onda si krivo shvatio poruku. Ta ljubav ne ide nego kroz griješnika. O, volimo te Isuse, nema drugog puta do te ljubavi, a to je najveća ljubav, to je kruna. Hvala tebi Isuse. Milosrđe je kruna. To je kruna. Kroz Lorbera on objavlja, to mi je ostalo, 7 duhova Božih duhovno gledano. Hvala tebi Isuse, koji su aktivni u Bogu kao i u svakom čovjeku, samo u njemu savršeno, u nama nesavršeno. Pa su to ljubav, mudrost, volja, božanski red, pa onda ustrajnost, jedna postojanost, ne odustaje nikad. Onda strpljenje s onime što je nesavršeno, zauvijek strpljiv. I onda na kraju milosrđe, što je kruna. Milosrđe je kruna. Hvala tebi Isuse. I ako vi mislite biti milosrdni na jedan drugi način nego na ovaj način, da se žrtvujete za griješnike, hvala tebi Isuse, poput Krista Isusa, trpeći nepravdu ponizno, uzimajući taj križ, uzvraćajući s ljubavlju na neljubav, sa dobrim na zlo, hvala tebi Isuse, onda ste krivo shvatili poruku Evanđelja.
Hvala tebi Isuse. Ja sam vidio vašu nemoć da se nikad više nećete osloboditi iz ovih okova i onda je moje milosrđe stalo na mjesto pravednosti. Zamislite to. E tu moramo stat i naše odnose kontemplirati. Ne površno, adaj, kako ovo super zvuči. Njegovo je milosrđe stalo na mjesto pravednosti. Gdje mi ono teka nakon 2 godine, tu je nešto, sve izbljedilo, iz teka je ništa primijenjeno. I onda ništa. O, volimo te Isuse. To mora biti plamenim slovima duha upisano u srce. I onda je moje milosrđe stalo na mjesto pravednosti. Ja sam vam pomogao da se konačno oslobodite ovih okova. Okova Sotone. Ja sam Otac poslao otkupitelja Isusa Krista na zemlju u kojem sam se ja sam utjelovio i borio se protiv onoga koji vas je držao u zarobljeništvu. A Otac je bio ljubav i borio se protiv neljubave, jer to je što veže ljude. Moje milosrđe vas više nije moglo ni htjelo ostaviti u njegovim okovima. I evo gledalo. Pa onda prelazimo na drugu objavu, nastavak. Milosrđe, dakle, to je što mi moramo usvojiti. To je božanska karakteristika, pa koliko tko ima, mi je imamo ili nemamo u nekim postocima. Ali traži se 100%. To nam je cilj. E sad, mi ovo moramo u nekim, hvala ti se, postocima spoznat i onda radi da to poraste. Moramo spoznati otprilike gdje smo, jel tako? A ne se sagledavati u nekom lažnom svijetu. Evo ga, ovo je ono drugo važno ogledalo. Nećemo čitati cijelu objavu od juče, ali ovo mi se čini važno. Milosrđe, dakle, nije obratilo pažnju na vaš vlastiti grijeh, nego vam je pomoglo osloboditi se od ovoga. A tako i vi trebate činiti milosrđe. Vi trebate pomagati, pokrenuti ljubavlju, dokončat nevolju bližnjega. Vi se trebate sažaliti na one koji su krivi. Nigdje nije rečeno da su pravi. Ponavljam, Luka 6, stihovi 35 i 36. On je dobar prema nezahvalnima i zlima. Tako, hvala ti Isuse, vi budete milosrdni kao što je milosrdan i vaš Otac nebeski. Vi se trebate sažaliti na one koji su krivi i stoga su zapravo izgubili pravo na vašu pomoć. No vi se ne trebate sjećati njihove krivnje. Pa to nas ubije ta sjećanja. Pa onda vrtiš ono, znaš. Ti onako kao vrtiš to cijelo vrijeme, u principu tebe vrag vrti na ražnju. Sad ti to vrtiš po cijele dane, hvala tebi Isuse, nije ti dobro. Kriviš onda druge što ti nije dobro, a sam si kriv. Hvala tebi Isuse. Vi se trebate sažaliti na one koji su krivi i stoga su zapravo izgubili pravo na vašu pomoć. No vi se ne trebate sjećati njihove krivnje, nego njihove nevolje. Milosrdna ljubav je dokaz da vaša srca još nisu otvrdnula, da vi suosjećate. To znači da uđemo u drugu osobu, da dotaknemo njegovu patnju, da se stavimo u njegov položaj, da ga ljubimo kao što bi htjeli da se nas ljubi u toj situaciji, kao što i govori druga zapovjed koja je punina zakona i ispunjenje prve. Jel' tako? Tako je sasvim izvjesno po Galačanima 5.14 i Rimljanima 13 stihovi 8-10. To je punina zakona, druga zapovjed. Da se stavimo u položaj drugoga. I on je Božje dijete, samo izgubljen. Mi imamo svi istog oca po Malahi 2.10. On, hvala tebi Isuse, treba isto pomoć da bude izbavljen iz okova, kao što sam ja jednog dana treba pomoć. Nisam se ja sam izbavio jer sam bio super. Kako ja sam sad super, nisam bio loš. Pa sad kad je neko takav, ja mu, sad ću ja njemu nešto.
Milosrdna ljubav je dokaz da vaša srca još nisu otvrdnula, da vi suosjećate i bratski se osjećate povezani sa patnicima. E, mi moramo tu ljubav, učimo tu ljubav, pa se ogledamo da vidimo gdje sam ja, gdje si ti. Nemoj mene gledati, sebe gledaj. Zato ne odvraćajte svoje oči ako se susretnete sa velikom nevoljom. Opskrbite svojom ljubavlju i one koji se nalaze u ponoru. Bezdan, nizina, depresija, najveća udaljenost od Boga. Hvala tebi Isuse. I uzmite za uzor, za primjer ili ogledalo moje milosrđe. To učimo. Koje vrijedi za sve griješnike. Nema razlike. Koje vrijedi za sve griješnike. I koje me je navelo da ostvarim dijelo otkupljenja. Jer svi vi ste bili krivi. Je li tako kaže? Pa tako kaže sasvim izjasno. Rimljanima 3. poglavlje, stihovi 9 i 10. Volimo te Isusa. Nijednog nema pravednoga, svi su zgriješili. Jer svi vi ste bili krivi, no ja sam ovu krivnju uzeo na sebe i iskupio je svojom smrću na križu. E tako smo mi sudionici njegove patnje, da bi bili proslavljeni zajedno s njime, kako kaže Pavle u Filipljanima 3. poglavlje. Hvala tebi Isus. A ja ću vam reći točno koji je stih sad, jer to je važan stih, da upoznam njega i silu skrsnuća njegovoga, 10. stih, i zajedništvo u patnjama njegovim, suobličujući se sa smrću njegovom. Tako mi uzimamo mali križ, da trpimo nepravde, krivnje, zloću bližnjih, da im uzvraćamo ljubav, da ih našim ranama, jer to uzimamo na sebe, iscijelimo. Jer svi ste vi bili krivi, no ja sam ovu krivnju uzeo na sebe i iskupio je sa svojom smrću na križu. Hvala te Isuse. Kažu Rimljanima 3.23 također, jer svi sagriješiše, hvala tebi Isuse, te su lišeni slave Božje, no opravdani su besplatno njegovom milošću, 24. stih. E to milosno mi trebamo naučiti. E onda smo kao on. Mislim, mi ne bi trebali imati drugi kriterij, drugo mjerilo, drugi cilj. To je cilj. A ovako se postiže. Nikako drugačije. Jer radi se o ljubavi, ona se ne može nametnuti. Gdje je otpor protiv ljubavi, ona se mora steći kroz život ljubavi. Amen na ovu objavu. Nastavljamo točno gdje smo stali. Direktni nastavak, iako nije isti broj, objava 6017. To je stara objava, već se nalazi u knjižici Evanđelja ljubavi 3. Dakle, milosrđe, isti naziv. Pazi, evo ga. Vi od mene očekujete milosrđe. Kad? Pa da nam, recimo, kad ja sagriješim, da mi on ne uskrati ljubav. Zamisli, ja sagriješim i on mi oduzme sve blagoslove. Jer nisam zaslužio kad sam sagriješio. Mislim, mi bi trebalo osvijestiti što znači njegovo milosrđe. To znači, ja sagriješim, on mi ne oduzme blagoslove. Ja i dalje radostan. On polako gleda kako prič, pa očinski me uputiti to. Vi, jer ljudi ne žive u svjesnosti da, hvala ti se, bez njegovog milosrđa ne bi ništa imali, kakvi smo mi. Vi od mene očekujete milosrđe i trebali bi ga prema tome također udijeliti onima koji vas za njega traže. Vi bi trebali uzeti u obzir da ste svi griješni i da vas moje milosrđe i suosjećanje štite od sudbine da zauvijek zastranite. Mislim, ljudi nisu svjesni dok nisu na svjetlu koliko griješe, koliko su van reda, na kojem se putu nalaze.
Zamisli koliko nas on ljubi, da nas stalno dolazi u susret, da nas stalno daje opomenu, da nas stalno skreće. Već to je milost. Je li tako? Iz njegove ljubavi. Jer kad bi mi razvili ovu svjesnost, onda bi bolje i druge ljude ljubili. Zato kaže, budite milosrdne da zadobijete milosrdnost. Ili blaženi su milosrdni, oni će zadobiti milosrdnost. Uzmite u obzir da je moja smrt na križu bio jedan čin milosrđa ogromnih razmjera, jer ja sam se sažalio na vašu nedaću koja je bila prouzročena vašom vlastitom pogreškom. Dakle, mi ovdje ne govorimo o tome da čovjek ne trpi vlastitom krivnjom, da nije griješnik. Ne, mi ovdje tvrdimo da je kriv i da je zaslužio. Dobro, ali što Otac očekuje od nas kad se susretnemo s njime, ako ćemo slijediti Krista i vratiti se u Očevu kuću? Pa da ga ljubimo kako je on nas ljubio, da budemo milosrdni kako je on prema nama bio milosrdan. Jer ja sam se sažalio na vašu nedaću koja je bila prouzročena vašom vlastitom pogreškom. Ja sam se sažalio na vašu slabost i vašu tamu, iako su oni bili pravedne posljedice vaših grijeha. Moja ljubav spram vas, evo ga opet, je bila veća nego moja pravednost. To su Jakovljeva 2.13 kaže, pravedno, hvala ti se, milosrđe likuje nad pravednošću. Znate što znači likuje? Kad se raduješ jer si pobjedio. Milosrđe likuje nad pravednošću. Slušaj, evo, dakle, mi ovo moramo naučiti. Ovo je kakvi trebamo biti. Da bi na tom svjetlu spoznali kakvi jesmo. I što moramo činiti da to postanemo? Hvala ti se da to stanje promijenimo, koje nas ne zadovoljava jednom kad smo spoznali kakvi trebamo biti. Moja ljubav spram vas je bila veća nego moja pravednost, i moja ljubav je ostvarila jedan čin vrlo dubokog milosrđa. Ona je uzela na sebe vašu krivnju grijeha i okajala za nju. Otud, evo ga, i vi isto tako trebate prakticirat milosrđe. Vi također bi trebali, evo što znači prakticirat, ovo je ogledalo. Kako se prakticira milosrđe koje nas čini jednakim Otcu, kroz koje postižemo cilj, a to je da budemo savršeni poput njega, time da steknemo božanske karakteristike koje smo izgubili u prapočecima zbog pada vlastitom krivnjom. Ovdje se ogledamo, pazi. I vi isto tako trebate prakticirati milosrđe. Vi također bi trebali, to znači, zanemariti prijestup ili grijeh vašeg bližnjeg ljudskog bića i jedino vidjeti golemu nedaću, to je nevolja u koju je upao. Kad? Pa kad nije dobar. Jer zlo nosi u sebi kaznu za zlo. Tko čini zlo, zlo ga kažnjava, jer mu je zlo. I ti ga trebaš sagledat tako i sažalit se, i jedino vidjet golemu nedaću u koju je upao i pomoć mu da se iznova izdigne iz nje. Kako? Pa dat mu ljubav. Otrpit, to je rana. Kad ti otrpiš ne ljubav, da bi dao ljubav, izložio si se. Cijena dostave ljubave je da otrpiš. I to možeš ako imaš ljubavi koje bi trebalo sve više. I to te onda još više sazrijeva ili uzvisuje. Hvala tebi Isuse, i pomoći mu da se iznova izdigne iz nje, iz te nedaće koju je sam stvorio zbog zlih dijela. Ponavljam, sam je stvorio. To smo riješili. Uvijek se prisjećajući da ste vi također doživjeli moje milosrđe, ili na njega trebate položiti pravo ako želite zadobiti oproštenje vaših grijeha.
Znači, ne samo da smo mi već primili milosrđe, nego nikad ne znaš kad ćeš ti sagriješiti, pa će ti trebati milosrđe. A što je s time? Što ako se ja sad pravim ko da nikad neću sagriješiti, pa sam nemilosrdan, i onda sagriješim, i onda ja ostanem bez milosrđa? Po zakonu mjera s kojom mjerimo, hvala tebi Isuse, drugoga sami smo sebe izmjerili. Po Mateju 7, stihovi 1 i 2, nije li tako? Slušaj, vaša ljubav, to je ljubav koju objavljujemo da bi je spoznali, da bi se ogledali, da bi je usvojili. Vaša ljubav mora biti tako velika da vi sklonite svu krivnju kako bi pomogli vašem bratu. Vaša ljubav treba biti tako velika da vi sklonite svu krivnju kako bi pomogli vašem bratu. Vaše suosjećanje bi trebalo počet gdje bi pravda htjela izbit u prvi plan. Dakle, kad krene ono iz nas, e, zaslužio se, neka te, nismo se više dobri, e, tu bi mi trebali suosjećati, da to suosjećanje gane naše srce i da iz te samilosti proizađe milosrdna ljubav koja nas čini božanskima, oplemenjuje i daje snagu tom zavezanom biću da se samo oslobodi što prije. E, to je kršćanstvo. Ovo drugo vam je, znate, čorak, licemjerje, kazališna predstava. Hvala tebi Isuse. Dakle, vaše suosjećanje bi trebalo počet gdje bi pravda htjela izbit u prvi plan. Budući da ste svi vi bez izuzetaka, da svi vi bez izuzetaka trebate moje milosrđe kako bi bili iskupljeni od vaše krivnje. Jedan čin milosrđa je dokaz iskrene ljubavi spram bližnjega. To je dokaz nježnog i samilosnog srca koje uvijek može računat kako će također primit milosrđe od mene. Jer gdje god ja otkrijem čistu i nesebičnu ljubav, moja ljubav je uvijek voljna pomoć. Blaženi su milosrdni, oni će zadobit milosrđe. To je Matej 5.7, blaženstva zgore. Ja vas podsjećam da je to prilično daleko u nizu. Mi trebamo dosta toga proći duhovno da bi mogli to takvo milosrđe steći. Hvala tebi Isuse. Prema tome, ili prema svemu do sad rečenom, nemojte otvrdnut vaša srca, čak ako odbacivanje izgleda opravdano. Odbacivanje koga? Pa bližnjega. Kojeg bližnjega? Pa griješnika, nevaljalca, nezahvalnika. Prema tome, nemojte otvrdnut vaša srca, čak ako odbacivanje izgleda opravdano. Kako se to u praksi primjenjuje? Pa kad mi se to dogodi, ja sagledam čovjeka koji je napravio grijeh kao onoga koji je svladan od Sotone u njegovim okovima i kojemu nije dobro jer je u zlu, i zanemarim što mi je učinio. Stavim to na sva leđa kao križ, uzmem to breme i uzvratim mu s ljubavlju Kristovom, koju ili imam u sebi u dovoljnoj mjeri ako sam uzrastao, ili mogu izmoliti kao milost za tu priliku, on će mi je dati. Prakticirajte milosrđe i djelujte
kako bi djelovali spram bližnjeg ljudskog bića koje je naivno natovarilo oskudicu na sebe. Kako u stvari roditelji ili ljudi djeluju spram malog djeteta kad napravi neku spačku, kad nešto razbije, kad nešto uprlja? Pa njima je to čak simpatično. On isprlja sve živo, razbije nešto, a njima je to slatko. A da bi stariji čovjek razbio, razbili bi mu glavu. A isto bi razbio. Pa misli, gdje je razlika? Pa njega gleda u drugim očima. Ovaj samo izgleda kao stariji čovjek, a u duši isto takav, nerazvijen. Nedonošće. Ili dijete s posebnim potrebama. Što bi napravili da imate dijete s posebnim potrebama koji nema razvijen stupanj inteligencije, znate takvu djecu? Ništa, mislim, koristimo kao sliku. Sigurno ste bili u takvim slučajima. Zar nije da vam to iz srca izvlači suosjećanje? Jer se možete ljutiti na takvo postavljanje kad mu ispadne nešto iz ruke? Zašto? Pa dijete s posebnim potrebama. Pa ljudi su, djeca s posebnim potrebama, nisu dobra. Nisu se razvile. Izopačene su, iskrivljene, deformirane duše. E mi moramo naučiti gledati iza dušu da bi joj dali ljubav. Prema tome nemojte otvrdnut vaša srca. Hvala tebi Isusa, čak ako odbacivanje izgleda opravdano. Prakticirajte milosrđe i djelujte kako bi djelovali spram bližnjeg ljudskog bića koje je naivno natovarilo oskudicu na sebe. Podarite mu ljubav i budite mu voljni pomoć na svaki način. Pokušajte olakšat njegovu sudbinu. Pokušajte olakšat njegovu sudbinu i znajte da pritom zauzvrat budite ljubav. I možete postići daleko više. Da, duhovno vi njemu također činite uslugu, jer njegova duša će osjetiti vašu ljubav i osjećat će se potaknuta reagirati na nju. A gdje je ljubav potaknuta, tamo je također nada za iskupljenje. Koga? Pa tog jadnog čovjeka koji je griješnik, koji je zao. Zao je jer je sveznan, jer je slab, jer je u tame. I ako se ja probijem kroz bol koju mi je nanio i nepravdu i dam mu ljubav Kristovu, ta ljubav će se osjetiti od njegove duše kao snaga i možda mu dođe prosvjetljenje, možda mu se srce otvori da čuje evanđelje, možda i on počne djelovati u ljubavi. Ljubav potiče ljubav i ja sam žrtvom iscijelio njegovu dušu. Po 1. Petrove 2.24, na što smo svi pozvani. Amen na objavu. A još napomena. Ako vi odete, završavamo cjelinu milosrđe. Dovoljno su dva dana. A i ove dvije glavne objave smo prošle. Treću nećemo govoriti o Božjem milosrđu i na koji način se susreće sa otporom. I ne, to nije ipak toliko naša tema. Ako vi odete i samo vam se sviđa što ste čuli, a ne primijenite ovaj proces samo kritiziranja, da bi spoznali u sebi sve što se ovome protivi, priznali sebi i riješili se toga, hvala ti se osloboditi, vi ste onda, ja sam, svi koji slušaju, a takvi su ljeni slušatelji, luđaci ili glupaci, kako to Matej 7:24-27 naziva, koji slušaju ove njegove riječi, besjede sa gore o ljubavi, jer tamo isto govori o tome da ljubimo neprijatelje, koji slušaju, ali ne vrše, i kuću svog života grade na pijesku da bi se srušila. Koji u principu lažu kad njega nazivaju gospodarom, jer ista misa, Luka 6:46-49, zašto me zovete gospodaru, gospodaru, a ne činite što vam kažem? A nešto niže, evo 10 stihova Luka 6:46, vam je budite milosrdni. Kritički
pomno promotri svoju dušu na svjetlo božanske ljubavi koje nam je objavljeno kao velika milost ovdje na svjetlu čiste istine, da bi spoznali u sebi zloće i nečistoće i otklonili ih njegovom snagom kad nam je dano u tu svrhu kao milost po Ivanu 1.12. To je svjesni rad na duše, otklanjanje prisutnih zloća, nečistoća, gdje moramo primiti u svoj krotkosti ovu usađenu riječ, u krotkosti, u poniznosti, ne u oholosti, govorit ćemo o tome vjerojatno sutra, u krotkosti, ne u oholosti, jer ona ima moć, ako je primijenimo, spasiti naše duše. Jakovljeva 1.21. Stoga budite doista, hvala ti Isuse, ozbiljni po ovom pitanju i radite na svojim dušama da dovršite spasenje strahom i trepetom. Po Filipljanima 2.12. Evo Isuse, tebi na slavu i hvalu, tebi na čast, ti si jedini zaslužan, blago nama s tobom Isuse. Amen.